Otočna panorama. Usprkos teškoj situaciji s pandemijom, ograničenjima, smanjenim prihodima, kakav je, bar im je tako bilo najavljeno, da je proračun stabilan, dakle kako bi ocijenili proračun grada Paga u ovom trenutku? Pa evo što se tiče ovom trenutku i proteklih 3,5 godine, skoro ne, možemo reći 4 godine, ocijenili bi proračun jako dobrim. Znači, u trenutku preuzimanja vlasti imali smo proračun 19 milijuna kuna. Danas, sa svim ovim što nas je strefilo, bimo rekli kroz ovih 3-4 godine, sa svim ovim problemima, da nismo radili na proračun, cijela gradska uprava, svi djelatnici sa mnom i pročelnici, danas bi bilo u našem gradu puno teže. Međutim, uspjeli smo ustabiliti proračun, napravili smo dobar proračun, imali smo proračun svojih 27 milijuna ostvarenog proračuna, kažem, to je onaj proračun što je ukupni gradski proračun, to je bez prihoda države sa strane i bilo kakvih donacija od države. Uvijek sam govorio da je realni proračun grada Paga od 35 do 40 milijuna kuna. Malo je to bilo onih koji su vjerovali u to, jer ja vam kažem da je to jedino i prava istina da grad Pag mora na 40 milijuna otići svoga vlastitog proračuna. U trenutku unazad 4 godine od 19 milijuna doći na 27 milijuna i 800 hiljada je ogromna razlika. To je razlika preko 8 milijuna kuna i kažem vam da to nismo uspjeli napraviti, da nismo uspjeli proračun ustabiliti, da ne samo to nego i svih gradskih firma koje su u gradu Pagu, sve su firme koje rade samostalno, nijedna ne živi od gradskog proračuna, znači sve svojim radom ostvaruju, ne dolaze u gradu po nikakve sredstva, ne dolaze sa gradom, odlično surađivaju i normalno da se bore kroz EU fondovi i kroz sve ono što treba samostalno, a grad Pag je tu veliki suport. Grad Pag je jedan od rijetkih jedinica lokalne samouprave u Hrvatskoj koja u ovoj pandemijskoj situaciji nije pribjegla nekakvim posebnim mjerama, nekakvim drastičnim smanjenjima plaća, otpuštanjima. Kako ste u tome uspjeli? Ono što moramo biti iskren, onaj prvi val kad je bio, malo nas se uvatila svih panika. To je nešto što se prvi put suočite s nečim, ali trebalo nam je par mjeseci i uspjeli smo se stabiliti i krenuti naprijed. Dosta je bilo, teško, ali evo na kraju godine kad sve zbrojite i kad sve vidite što smo ostvarili, koji prihodi smo dobili, a da nismo povećavali prihodi kroz gradski proračun našim građanima, oni su ostali potpuno isti, mi smo uspjeli snaći snage i proračun prošlogodišnji ponoviti s ovim i ne ponoviti. Još smo imali jače za nekih 400.000 kuna proračunskih svojih sredstva u odnosu na prošlu godinu. Nije da se hvalimo jer je situacija teška, COVID je napravio svoje, ali vam opet želim reći, mi imamo snage doći i nadam se u novom mandatu da ćemo sigurno doći sa novim proračunskim sredstvima, sa sredstvima našim od 35 do 40 milijuna kuna. U ovome trenutku na području grada Paga se rade projekti preko 12 milijuna kuna. Dakle, to je, ako se gleda, usporedi sa ostalim jedinicama lokalne samouprave, pa gotovo vrh. Dakle, što se sve radi u ovom trenutku unutar okvira toga ili možda čak i više od 12 milijuna kuna? Evo, sad trenutno ono što se radi, evo, svjedoci ste i sami toga, aktualan je rotor na izgradnji, znači grad Pag je izradio svu projektnu dokumentaciju, imovinsko-pravne odnosi je riješio i možemo reći i lobirao da se dogodi taj rotor. Evo on se sad počeo raditi, vrijednost rotora je negdje oko 6,5 milijuna plus otkup zemljišta plus projektna dokumentacija, to će narast preko 7 milijuna. Pored toga imamo, o tome se jako malo govori i priča, pretovarna stanica u Gorici, koja je, rekli bimo, i rak rana, jer evo žitelji naselja Gorice nisu oduševljeni s tim, ali ona se dogodila, ona se završava. Nismo ni mi oduševljeni baš najbolje zbog mjere kakvih će se treba sprovoditi i nećemo baš ostati na tome, ipak ćemo željeti da se na tom predjelu
na Goricu, blizu Maletinca, taj dio i nadkrije. To nam je u nekoj budućnosti, tako da ta pretovarna stanica bi bila potpuno u standardima, ajmo reći najvišim evropskim standardima. I ona je i sada, ali mi još ipak smatramo da zbog kod nas specifičnog područja, zbog velike ove bure, ipak tamo to treba i natkriti, imati halu. Znači, to je investicija isto, cirka negdje oko 7,5 miliona, ako ne čak i više, ne znam točno svi detalji. Pored sveg toga, evo, imali smo sad i sanaciju smetlišta koja je završna faza i ona je 2.300.000, nabava nove opreme za smetlište, uređenje plaže, 800.000, evo, kino je sad u završnoj fazi, storarija bi se trebala postaviti drugi tjedan ići na uređenje fasade, evo vidite i sami, i dobili smo za unutrašnjost uređenje koje je država nadala 100.000 kuna i još ćemo mi uložiti unutra 100, tako da bi se strop spustio i da bi bilo unutarno ofarbani ti zidovi i sređeni puno bolje. Nije to sve što ćemo dobiti za ovu godinu za kino, očekujemo još i u 10. mjesecu i još neke nove sredstva. Tako da bi napokon naše kino ili dom kulture, ajmo reći, za nekakvih godinu i po dana treba zasijati u punom sjaju. Imamo još, pored svega toga, imali smo još par isto sitnih, ajmo reći, ali isto i dobrih stvari. Evo, dogodilo nam se i to što smo zajedno sa Naturom Jadranom radili. Sad smo napravili, u tijeku je raspisivanje natječaje za uređenje šetnica kroz Hanzine, znači šuma će dobiti potpuno novu šetnicu sa novim vidikovcom, sa novim pogledom, ljudi će kroz tu našu šumu koja je posebna šuma i u svijetu, znači imamo jedini da hrast lužnjak živi na samo more, da je jedino tu prisutan, tako da će to biti isto sad potpuno neka nova priča i šetnja kroz šumu što ljudi do sad nisu imali. A imamo još par stvari, ajmo reći, koje su isto dosta bitne za grad. Možemo reći slobodno da je solar izgrađen, da je spomenik napravljen, da je on u cijelosti gotovo. Sad se radi postament i njega ćemo negdje za dan grada u 5. mjesec i otvoriti. Znači, solar je profesor Kršnjavi završen, u ljevaonici Tinu Ujevića je završen, tako da je taj dio što se tiče solara, eto ga, za dan grada će ipak biti spreman i bit će sve kako treba. Nakon dugo godina završena je priča oko zemljišta na Lokunji. Najave su kako će tamo biti sportski centar i veliko parkiralište. Što nam o tome možete reći? Evo, što se tiče cijelog sportskog centra na prosjeku, dugo godina, evo 15 godina je, rekli bimo, bilo sudske borbe, rovovske borbe i evo napokon grad se uspio upisati na zemljište i u sudu i u katastru, postoji vlasnik svih tog zemljišta i svih tih objekata dole. Počeli smo sa uređenjem, ono što planiramo ovo ljeto, vidjeli ste i sami da je napravljeno suho zida, znači samo je sad obzidano sve u kamenu i zatvoreno je, negdje oko 250 metara je napravljeno bunje zida okolo cijelog tog centra, planira se i dalje nastaviti, došlo je drveće će biti već ovih dana posađeno sve, tako da će se urediti jedan parking potpuno novog sadržaja, neće više biti da je parking, samo da je parking, bimo rekli, ipak će taj parking imati i hladovinu, imat će normalno drveće koji će sve to štititi, pored toga će se asfaltirati i urediti pristupne ceste. A što se tiče okoliša, što se tiče objekata, evo u završnoj fazi je tenis igralište koje će ovi dani ponovno nastaviti kroz drugu fazu. Ostan je objekt koji moramo napraviti, sanirati, očekujemo da će u tom objektu do ljeta biti sređeno, farban, zamijenjena storarija i sve, da će se određene gradske firme preseliti tamo, da ćemo ići na doprojektiranje i još nadstrešnice prebacivanje ispred, da bi cijeli bilo, da bimo još veći prostor dobili, a sve u funkciji sportskih sadržaja. Očekujemo da bi tamo na tom dijelu bile i bajk centar, radio
planiramo da bimo preselili doli. To je ono što bi se trebalo dogoditi do kraja godine i taj prostor potpuno oživiti i dati snagu i vidjeti da ljudi vide da se vodi brige. Nije samo da je to napravljeno na tom području. Evo imate koncesionara i Latino koji je uređen, imate objekt za zdravstveni turizam koji je, znači, cijeli taj niz objekata, pa imate Staru Solanu, u odnosu na Staru Solanu znate i sami kako je bilo nazad 4 godine, kakvi su to štantovi, što je to bilo, rekli bimo doslovno rupa, ipak tamo je sad napravljeno i parkiralište i uređen okoliš, ofarbana zgrada, promijenjeno svi kiosci na novi tipu napravljeni, evo imate i prekrasno uređeno i Vortex. Znači, cijeli taj niz, cijela ta prosjeka doživjela je kroz ove 4 godine jednu potpuno drugčiju sliku odnosno na ono što je bila kad smo preuzeli vlast u našem mandatu. Vaš zamjenik Davor Fabijanić u Zadru je potpisao ugovor za školu, dakle za uređenje prvog kata škole, prethodno je uređen drugi kat i onda se nastava može održavati u jednoj smjeni. Koliko ste zadovoljni uopće sa suradnjom sa školom i tim projektom? Evo, što se tiče škole, možemo se slobodno pohvaliti da je u našem mandatu, da u ovom mandatu obnovljen krov, obnovljena fasada cijela, naprave i stolarija i tako da je kroz energetsku učinkovitost imamo ogromne uštede ove godine i imamo jednosmjensku nastavu. Sve to se nastavlja primijeniti i sad za uređenje još ostali 2 kata u srednjoj školi, tako da će srednja škola biti, rekli bimo, do kraja, do početka iduće sezone, do početka nove nastavne godine biti u cijelosti uređena. Nije to jedino na što ćemo ostati na srednjoj školi. Ićemo još uređenje dvorišta, projektiranje i zadnji put smo obavili razgovor sa gospođom Dujmović iz Zadarske županije. Očekivamo da se nešto mora i pokrenuti na izgradnji srednje škole. To su oni dugoročni projekti, to su projekti koje smo u prošlom mandatu projektira i radi, koji smo u ovom mandatu dobili građevnu dozvolu, ali činjenica da ne smijemo stati na to. Škola nije bila obnavljana niti rađena punih 40 godina. Ovaj put je sve napravno, naša djeca mora ići u školu, mora imati uvjete, ipak je 21. stoljeće i zadovoljni smo s tim što je i ravnateljica škole i Zadarska županija i svi vidjeli naš trud, surađivali smo zajednički na svim projektima i evo, ipak srednja škola je, osnovna srednja škola će uroditi plodom, a vidite i sami kakvi su do sad rezultati. Nije to sve što smo u ovom dijelu napravili, ja volim reći da smo ovdje uredili i rivu i asfaltirali rivu i sad prepumpne stanice smo napravili na Goliji. Dosta je novaca uloženo u ovom dijelu i sad još ide kino, tako da u ovom dijelu to su stvari koje se brzo zaboravile, one su tu, one su prisutne i one su napravljene. Ne? Golija nije više ono što je bila nazad 4 godine i što je danas. Ipak, kad svi ovi projekti zbrojite, osnovna škola, srednja škola, kino, prepumpna stanica, asfaltiranje i uređenje cijelog područja ovoga, pa vi dođete do cifre negdje oko 13-14 milijuna kuna. Nisu to male sredstva, ali ipak riva u Pagu ima potpuno nekakva i Golija nekakvu drugčiji imidž u odnosu na prije 4 godine. Sve su to vrlo vrijedni projekti i vrlo značajni za razvoj grada Paga, ali često je prigovor da se za građane, a pogotovo za djecu, malo radi. Međutim, eto, spomenuli ste da bi možda unutar sportskog centra moglo biti dosta prostora i za mlade. Hoće li se nešto od toga ostvariti? Pa sigurno da će se ostvariti i za mlade. Imamo na području prosjeka gdje ćemo morati napraviti nogometno igralište i odbojku, a razmišlja se dugoročno da grad Pag ima jednog trenera koji će sve te sportske aktivnosti i svi ti sadržaj za naši mladi ljudi koji će imati koji bi trebao financirati grad i svi ti roditelji što imaju malu djecu, srednju djecu bimo rekli da sve te aktivnosti više ne plaćaju roditelji nego da to preuzme grad Pag i da ima takvog trenera koji bi to sve u cijelosti objedini. I to nam je jedna
od mogućnosti koje moramo iskoristiti i koje moramo napraviti. Jer kažem vam, ni taj prostor doli Prosike više nije prostor kako je bio prije 4 godine, ni prostor Prosike, ni prostor Salane, to je potpuno neki novi imidž, novo uređenje i sve vidite što se dogodilo i na Katine, od Rive, od Lučice, pa dječjeg igrališta potpuno uređeno. To su investicije dugoročne i nije lako preko noći sve to stvoriti. Ono što se ne vidi, ali što vam moram reći, jedan od naših koji pripremamo, očekujem ga jedan, ajmo reći, i najveći projekt u zadnjih, što bi trebao biti zadnjih, ako se ostvare, a mislim da će se ostvariti, samo da završimo svu tu papirologiju i da dobijemo negdje do 5. 6. mjeseca lokacijsku dozvolu na izgradnji lukobrana u ovome gradu koji bi trebao cjelokupnu vizuru grada promijeniti. Očekivali smo to puno prije, ali riješiti UPU Prosika, riješiti papirologiju, sve to su problemi koji smo, kad smo predali lokacijsku dozvolu, naišli na to da su nam konzervatori jednostavno dali prigovor da grad Pag gubi vizuru sa izgradnjom Rive, sa izgradnjom lukobrana koji je veliki, on je 237 metara, ali evo nakon 1,5 dana od prigovora konzervatorskog odjela u Zadru, nakon 1,5 dana ipak smo dobili pozitivno mišljenje, pozitivno očitovanje Ministarstva kulture i to je jedan veliki i ogroman iskorak, tako da nas očekuje još tu dodatnih, ajmo reći, problema koji mi moramo riješiti, koji možda nisu ni tako mali, sigurno su ogromni, ali ono je jedino što vam mogu reći dok sam gradonačelnik, da od tog projekta nećemo odustati, da očekujemo da bimo kroz ovih par mjeseci dobili lokacijsku dozvolu i ne lokacijsku, onog trena kad mi dobijemo lokacijsku dozvolu, očekujem i od Vlade Republike Hrvatske i Ministarstva mora i infrastrukture da ta džiga uđe za 1-2 dana u njih programu i izgradnje toga. Mnogi prigovaraju da je stara jezgra Paga dosta zapuštena. Međutim, koliko tu uopće grad ima nadležnosti, obzirom da se radi o privatnim kućama? Dakle, često se napada grad da ne radi po tom pitanju, no gradske, ono što je u vlasništvu grada je u dobrom stanju. Grad zapravo, ako gledamo objektivno, što može napraviti kad se radi o privatnim kućama? Što se tiče privatnih kuća, tu su konzervatori glavna karika i konzervatorsko odjelo u Zadru i oni su prvi koji treba reagirati. Grad Pag jako puno reagira, izlazi na svaku dojavu građana, dosta tog zaustavi. Evo, imali smo i po prvi puta da nešto što je sagrađeno nasuprot Samostrana Benediktinke, nadstrešnice, to imali smo prvi put da smo to izrušili. Doslovno smo izdali nalog za rušenje i izvršeno je rušenje tih nadstrešnica, tako da ne očekujem samo to. Grad će u zadnje vrijeme rigorozno reagirati na bilo kakvu promjenu pojedinih investitora koji to samovoljno žele napraviti i unakaziti, bimo rekli, doslovno ovu našu jezgru, a jezgra nam je isto jedna od stvari koje mi stvarno trebamo čuvati za budućnost našu i naše djece ostaviti da i što bude u boljem stanju. Ono što ima grad u gradskoj jezgri, grad se sad maksimalno trudi, evo, mogu vam slobodno reći da i centar za nekad Riječka banka koju smo kupili u ovom mandatu, grad Pag koji je platio preko 700.000 kuna, nominirali smo obnovu i fasade i krova, kroz regionalni i to očekujemo nekakva sredstva, nominirali smo i sanaciju krova na bivšem katastru, tako i da to očekujemo i stolariju sredstva. To su sve programi koje rade jer ti gradski prostori smatram da u samu gradsku jezgru treba od njima voditi brigu. A ono što je najveći ključ problema bi kod nas, znate svi, i trn u oku, to je Matasovićova palača. Rekao sam u više navrata da smo je uspjeli riješiti nakon punih 40 godina i uspjeli smo je riješiti. Ostaje jedan stan u vlasništvu Dulčića. Evo, imali smo jednu i drugu procjenu, čuli smo se, par navrata smo razmijenili u zadnje vrijeme i očekujem da se i taj posljednji stan koji je u toj zgradi riješi kroz narednih par mjeseci i mislim da će grad ići na otkup tog stana kako bimo imali cijelu zgradu kompletno riješenu
i tad nakon toga ćemo donijeti odluku, to očekujemo jedno od prvih odluka i u sljedećem sazivu novog gradskog vijeća, čak i ovo ljeto, 7. i 8. mjesec, da definiramo kud i kamo s tom zgradom, jer do tad ćemo izvršiti sigurno, ovo ljeto ćemo ići na isplatu tog stana zadnjega i program uređenja. Kako će biti, to je ipak će odlučiti gradsko vijeće kojim smjerom će krenuti Matasovićeva palača. Evo, gradonačelniče, hvala lijepa na ovom razgovoru i puno uspjeha u danjem radu. Hvala i vama i svim slušateljima. Otočna panorama.